Na svim uronima sretali ste čudne organizme koje većina ljudi vidi samo na televiziji. U samo nekoliko urona ta ćete bića bolje upoznati, njihovo ponašanje, kako se prehranjuju, kako žive te gdje i kada se mogu vidjeti. Ako pristupite PSS specijalnosti podvodna ekologija, mnogo ćete naučiti o različitim oblicima života koji naseljuju podvodni svijet i kako su povezani među sobom. Učenje će se odnositi na prepoznavanje različitih vrsta, a ne na sakupljanje uzoraka, jer to je zabranjeno u cijelom svijetu. Stručnjaci su brojna bića razvrstali u homogene skupine koje tvore kompliciranu schemu u koju su uvršteni različiti organizmi. Za lakše prepoznavanje svaki organizam dobio svoje znanstveno ime koje je sastavljeno iz tipa i vrste na latinskome. Bilo kako, ovaj uron će vam samo ugrubo pokazati što sve možete naučiti na specijalizaciji. Općenito gledano, vodena bića su podijeljena u skupine glede na okoliš u kojem žive. Pelagična bića žive u otvorenim vodama, dok bentična bića žive na morskom dnu. Oblaci, na primjer, koji nam na nekim uronima smanjuju vidljivost, su dio pelagičnog svijeta. To je plankton, mnoštvo sićušnih morskih organizama koji se ne mogu suprotstaviti gibanju vode i zbog toga samo lebde nošeni strujom. Najčešći oblik planktona su mikroskopski biljni organizmi, fitoplankton. Drugi su pak životinski plankton. Postoje živa bića koji se prilagođuju strujama i jako dobro plivaju. Neke ribe iz porodice tuna preplivaju do 300 km na dan. Sve pelagične ribe se uobičajeno gibaju u velikim jatima. Skoro sve imaju tamna leđa i svijetli trbuh, tako da se stapaju sa okolinom, bilo da ih gledamo odozdo ili odozgo. Dio pelagične okoline je skupina bentika sa organizmima koji žive na morskom dnu. Različiti bentični oblici života imaju različite odnose sa podlogom na kojoj žive. Sesilni organizmi su čvrsto na jednom mjestu i ne mogu se kretati. Sesilni organizmi su većinom filteri, kao na primjer školjke, spužve i gorgonije. Prehrana im je ovisna o gibanju vode. Potom su tu sedentarni, sjedeći organizmi koji se za vrijeme svoga života pomaknu svega nekoliko metara. Iglokošci, kao na primjer ježevi i morske zvijezde. Drugi bentični organizmi kreću se slobodnije i na duže relacije, mada je njihov opstanak povezan sa morskim dnom. To su vagilna bića, tu spadaju između ostalih i ribe, rakovi i mekušci, prije svega glavonošci, na primjer hobotnica. Tu je i oblik života koji je čvrsto pričvršćen na morsko dno i formira endofaunu. Još je zanimljivije promatrati odnos između različitih vrsta, kao što su zadivljujući servisi za čišćenje, gdje se male ribe ili rakovi kreću po cijeloj ribi odstranjujući parazite ili komadiće stare i mrtve kože. U nekim primjerima dovoljna je i sama tablica za proučavanje morskog života, ali i druga oprema može biti korisna. Na tečaju PSS Advanced Open Water Diver napraviti ćete vođeni uron sa instruktorom koji će vam dati vodootporne tablice za prepoznavanje morskog života. Tako ćete naučiti prepoznati različite životinske vrste i imenovati ih. To će biti vaš jedini zadatak. Dobro će vam doći kompas i ronilačka svjetiljka. Računalo će vam dati informacije o dubini i temperaturi vode. Preporučljivo je da sve postupke proučavanja morskog života izvodite u društvu i pod nadzorom osobe koja je znanstveno potkovana. Idealno bi bilo morskog biologa. Svoja opažanja možete zabilježiti i fotoaparatom, no to nije dovoljno. Ne zaboravite zapisati dubine, temperature vode te eventualno međusobne odnose s ostalim morskim bićima. Uvjereni smo da ćete na ovom uronu vidjeti podvodni svijet i sasvim drugog kuta gledanja. Uživajte!